My style is the bomb, the dang, diggy, diggy. Cause rude boy no play with the bomb, the dang, diggy, diggy. Pozdrav svima, ja sam Bojan Gazibara i evo zadnjih 6 mjeseci sam proveo na putovanju kojeg sam imao želju obaviti cijeli svoj život. Trenutno sam u Kambodži, što možete vidjeti po hramu i po ovom pijesku koji se nalazi oko mene. Na put sam otišao prošle godine u 10. mjesecu. Razlog, pa bila mi je velika želja cijeli život ići pogledati Aziju, a znam da je toliko ogromna i velika da ne možete to napraviti sve u tjedan dana. I onda sam odlučio spakirati kofer i otići na jedno dugo putovanje. Ne smatram se da je moj postupak nešto sada previše extraordinary ili da je nešto previše posebno, niti da sam nešto ja posebno lud, ali kako mi se ekipa javlja u inbox, ako mi svi govore da je to zapravo jako hrabro, onda ajmo reći da je to jako hrabro. Zapravo je najjednostavnije kupiti kartu, onda sve ovo ostalo u životu posložiti, to je malo kompliciranija stvar. Osjećaj kad sam odlučio da ću napustiti sve i da ću otići je bio onako malo tu kao knedlo u grlu, malo je bio težak, ali cijelo vrijeme sam imao u glavi da se želim vratiti natrag u Hrvatsku zbog prijatelja, posla i ljudi koji me vole, tako da nije to baš bilo odlazim i više neću nikada doći, a i planirao sam da i to dugo putovanje se uvijek može precijepati sa par dolaska kući jer naravno nedostajete obiteljima i prijateljima i oni vama, pa bi bilo lijepo da ih posjetite. Tako da mi taj odlazak nije bio previše težak jer sam znao da ću uvijek biti tu. Mama se čak često šali da sad kad me nazove na WhatsApp na drugi kraj svijeta, da se možemo čuti puno duže jer imam vremena i ništa ne radim u životu, pa ima feeling da smo si bliže nego što sam bio kad sam bio u Zagrebu i radio 100 poslova i nikad nemao vremena. Od svih ovih azijskih zemalja koje smo prošli do sada, i ovih europskih naravno, znači od Tajlanda i od Indonezije i Singapura i Kambodže, mislim da su mi se najviše dojmili Filipini. Pa zato jer nisam od Filipina to očekivao. Nisam očekivao toliko vesele ljude, nisam očekivao toliko lijepu atmosferu, predivne plaže, čistu zemlju, što je velika razlika u odnosu na jednu Indoneziju koja je onak malo prljava i zbog smeća i zbog njihovog načina života. Nisam očekivao na Filipinima da je svaka plaža scena iz onog predivnog filma sa velikim palmama i ogromnom pješčanom plažom. Da je sve toliko jeftino i da im je seafood, odnosno sve morsko što oni stave na vaš tanjur, toliko svježe, toliko fino da samo možete jesti ribu, lignje, školjke i rakove svih 10 dana koji ste tamo. Tijekom putovanja uvijek imate neke strahove, ne toliko o destinacijama u koje idete, nego više što kad se vratim, da li da se vratim, gdje da se vratim i ostalo. Ali to su neki svi normalni strahovi, u životu uvijek imamo neke dugoročne planove, neke kratkoročne planove i onda kada vam se sa odlaskom na putovanje promijene svi ovi dugoročni planovi jer ste ih zapravo odgodili za godinu, dvije, onda se pojave ti mali strahovi, ali nisu strašno. Ako ste razumna osoba, imate prijatelja za razgovarat, imate obitelj za tražiti nekakav savjet, onda se to uvijek sve lako riješi. Da biste vidjeli sve ove zemlje i upoznali nove ljude, a ne potrošili previše novca, važna je samo jedna stvar, a to je da se odreknete svakog luksuza kojeg ste u životu imali. Ne birate gdje ćete spavati, ne birate kakvim ćete se autobusom voziti, ne bunite se ako nema klime u vlaku i kad jedete u restoranu uvijek jedete onima koji imaju plastične stolce i uvijek ćete imati novaca za one druge stvari koje volite, a to je još jedna avionska karta za do negdje. Baš za sebe da mislim da sam pustolov, pa i ne čini mi se tako. Mislim da sam samo osoba koja kad donese neku odluku, te se odluke drži i tražim načine da ostvarim svoje životne ciljeve i životne želje, a putovanje je bilo jedno od njih. Na putovanju sam naučio puno toga. Putujem 6 mjeseci, imam feeling da sam na putovanju već 4 godine. Koliko se stvari dogodi, koliko se stvari promijeni i taman u trenutku vam nekakav grad ili država postane dosadna, taman prođe tih 5 dana i idete već u neko drugo mjesto pa vam ponovo se vrati onaj isti adrenalin koji imate prije svakog putovanja. Naučio sam i poštivati ljude, naučio sam i drugačije gledati na neke zemlje, naučio sam možda više poštovati Hrvatsku i Europu nego što sam do sada. Naučio sam gdje ti je zapravo kao čovjeku mjesto, jer mi što gledamo Europu je samo valjda jedna
desetina svijeta, a svijet je stvarno jako veliki, jako ogroman. Naučio sam da Azijati nisu oni tamo neki sa malo čudnim očima, nego je to 25 vrsta nacije i ljudi, svaki je na svoj način drugačiji. Iako prije nisam mogao ni Tajlanđanina prepoznati cesta, već znam iz koje otprilike zemlje i regije dolazi, jer svaki su specifični i posebni su. Naučio sam da iako mi u Europi nekad ne cijenimo druge narode i ljude, da oni jako cijene sve nas, da su ljudi predivni, da su jako često otvorenih srce, da će vam pomoći iako vas prvi put vide u životu i da je to možda stvar koju bi se mi u Hrvatskoj trebali malo češće držati. Probali smo jako puno hrane na ovom putovanju i svaka zemlja ima neki svoj poseban okus i drugačije i uvijek ti nekakav miris ostane u nosu kao sjećanje na svaku od tih zemalja. Pa meni nisu nikakve gurmanske stvari bile previše odvratne, jer volim jesti, pa mi je bilo sve super. Ali za generalno ljude najodvratnija stvar su vjerojatno žohari, kupci i skakavci koje smo jeli na tajlandskoj tržnici, koji su prženi u dubokom ulju i zapravo imate feeling da jedete nekakav jako mastan čips, jer je to zapravo samo masno i tanko i puno tih njihovih nožica i ticala. To je možda odvratno, ali zapravo je fino kad probate. Malo crvi jesu na jezik mekani pa malo odvratni, ali to je generalno to. Stresa na putu ima, ali kada skužite oko kojih stvari se živcirate, onda vam je to užasno smiješno. Nema očekivanja, svaki dan možete odmoriti, odspavati ako ste umorni i svaki dan možete vidjeti sve one stvari koje želite i koje volite. Za mene je život jako jednostavna stvar. Trebate u životu uvijek ostvariti ono što želite i ono što imate veliku želju napraviti odmah sad, a ne sutra ili za par godina, jer se za to neće nikad pružiti prilika. Kada sam razmišljao o ovom putovanju kojeg želim već jedno par godina napraviti, uvijek je bilo joj ne sad, joj sad je baš dobra stvar neka na poslu, sad je taman u obitelji nešto gdje bi mogao pomoći, bi trebao biti, ali čim prije svoje stvari u životu ostvarite, prije ćete biti sretni i zadovoljniji i uvijek treba nekakav cilj u životu imati i treba uvijek gledati one male stvari koje vas čine sretnima, jer ove velike prođu, a one male će uvijek na kraju ostati i trebate ih ostvarivati svaki dan. Sad bih vjerojatno trebao zaopisati se u 3 riječi, reći prvu sad da sam traveler, ali neću jer to može biti bilo tko. Pa ću reći zapravo da sam ljubitelj životinja, prirode i ljudi. Trebate slijediti svoje želje i svoje snove, jer kada ste vi ovdje sretni, onda su i svi oko vas sretni. My style is the bomb, the dang, diggy diggy.